Danas zastajem na trenutak, duboko udahnem i osvrnem se unatrag. Svaki objavljeni video, svaka noć provedena dorađujući detalje, svaka sumnja isplati li se nastaviti, sve me to dovelo do ovog trenutka. Dosegnuti 4000 važećih sati gledanja na YouTubeu nije samo broj, to je dokaz da je netko odlučio ostati, slušati, gledati i vjerovati sadržaju koji stvaram. Ništa od ovoga ne bi bilo moguće sam. Svaki pregled, svaka sekunda gledanja, svaka osoba koja je ostavila video da se vrti dok je radila nešto drugo pomogla je izgraditi ovo postignuće. Ove 4000 sati nose priče, trud i stvarnu podršku. Zato je moj prvi osjećaj zahvalnost. Sada je pred nama novi korak. Sljedeći cilj je jasan, doseći 1000 pretplatnika. Trenutačno nas je 110 i svaka od tih osoba ima ogromnu vrijednost u ovom putovanju. Ne radi se o rastu zbog taštine, već o tome da kanal može nastaviti postojati, razvijati se i doprijeti do još ljudi koji se mogu prepoznati u sadržaju. Ako već pratiš kanal, ako ti je neki video imao smisla, molim te za nešto jednostavno, ali izuzetno snažno, podijeli. Podijeli u WhatsApp grupama, na Telegramu i također na X-u, bivšem Twitteru. Jedan poslani link može izgledati malo, ali može biti upravo onaj poticaj koji nekome nedostaje da dođe i ostane. Pretplata je besplatna i traje manje od minute, ali meni znači nastavak sna koji se gradi korak po korak, s iskrenošću i dosljednošću. Hvala na svakoj minuti gledanja. Hvala na svakoj tihoj podršci. I hvala unaprijed što pomažeš ovom kanalu da dosegne 1000 pretplatnika. Ova pobjeda je naša.